Lijep pozdrav, dragi učenici. Danas počinjemo temu posuđenica jezičnog turizma. Za početak, navedite koja je hrvatska riječ za predmete na sljedećim fotografijama. Uzmite si nekoliko minuta vremena i potom odgovorite na postavljeno pitanje. Možete vidjeti, odnosno mogli ste vidjeti, da je posuđenica za ove riječi šafciger, šaraf, odnosno printer, a da su hrvatske zamjene odvijač, vijak, odnosno pisač. Posuđenica je svaka jezična jedinica posuđena iz drugog jezika, a s obzirom na to da je svaki jezični sustav otvoren, u njega ulaze mnoge riječi, pa tako i u naš hrvatski jezik dosta posuđenica dolazi čak iz engleskog i njemačkog jezika. Pokušajte se sada prisjetiti kako glasi riječ telefon u njemačkom, a kako u engleskom jeziku. Zasigurno već znate. Dakle, i u njemačkom i u engleskom jeziku vrlo se slično pišu, ne potpuno isto, ali se jednako izgovaraju. Takve riječi koje se u više jezika upotrebljavaju s jednakim značenjem zovu se internacionalizmi. Riječi kao što su škola, kukuruz i krumpir, to su riječi koje su posuđene iz drugih jezika, ali su se toliko prilagodile da se više i ne smatraju posuđenima. Takve se riječi nazivaju svojenice. Riječi poput show, bife i restoran nisu se prilagodile normama hrvatskog standardnog jezika i takve riječi nazivamo tuđicama. Riječi poput kvapić, sangrija i sombrero označavaju neku nacionalnu posebnost i kao takve nazivamo ih egzotizmima. Regenschirm je u doslovnom prijevodu iz njemačkog jezika kišobran i to je riječ koja je nastala doslovnim prevođenjem. Takve riječi nazivamo prevedenicama ili kalkovima, a riječi penkala i žilet nastale su prema imenu i zbog toga ih nazivamo eponimima. Dakle, penkala prema Slavoljubu Penkali, dakle izumitelju automatske mehaničke olovke, te žilet prema Kingu Kempu žiletu, odnosno američkom poslovnom čovjeku koji je izumio žilete. Pogledajmo najprije što znači sami pojam jezičnog purizma. Dakle, od latinskog purus to znači čist. Inače, to je nastojanje da se jezik očisti od suvišnih tuđih utjecaja i nepravilnosti, a osnovno je pravilo jezičnog purizma ne rabiti suvišne i nepotrebne posuđenice. Naime, hrvatski jezik prepun je posuđenica zbog jako puno utjecaja drugih jezika, ali mi kao njegovi govornici moramo se truditi da ga čim više oslobodimo, odnosno da čim više koristimo naše hrvatske riječi kao zamjene za sve posuđenice, odnosno većinu posuđenica. Provjerimo sada koliko razumijete određene posuđenice, odnosno koliko razumijete prijevod nekih od njih. U ovom prvom zadatku pridružite izraz odgovarajućem značenju. Dakle, imamo riječi guru, karijerizam, relevantan, minimalizirati, rekonstrukcija i ponuđena značenja, bitan i odgovarajući, svesti na najmanju moguću mjeru, preustroj, preuređenje, bezobzirno ponašanje radi napredovanja u službi, te vjeroučitelju hinduizmu, kojemu se inače daju i određene dodatne moći i štuje ga se kao božanstvo. Uzmite nekoliko minuta vremena i riješite ovaj zadatak. Zasigurno ste već sami primijetili, dakle guru je vjeroučitelj u hinduizmu kojega se štuje kao određeno božanstvo. Potom karijerizam označava bezobzirno ponašanje radi napredovanja u službi. Relevantan znači bitan, odgovarajući, minimalizirati svesti na najmanju moguću mjeru. I rekonstrukcija, preustroj, odnosno preuređenje. Potom označite riječi kojima u hrvatskom standardnom jeziku treba dati prednost. Riječi su sljedeće. Budžet, proračun, jamstvo, garancija, tisak, štampa, ceremonija, svečanost, područje, oblast i trenutačno, momentalno. Također si uzmite nekoliko minuta vremena i riješite zadani zadatak.
Zasigurno ste već riješili ponuđene riječi. Dakle, riječi koje je potrebno bilo odabrati u ovim parovima su sljedeće: proračun, jamstvo, tisak, svečanost, područje i trenutačno. Potom riješite i posljednji zadatak. Dakle, napišite odgovarajuću riječ iz hrvatskog standardnog jezika za sljedeće izraze: Grinzeig, eingemachtet, mašina, šeflja, oficir, šteker i rezervoar. Pokušajte se prisjetiti riječi iz hrvatskog standarda koje bi odgovarale ovim posuđenicama. Zamjene za ove posuđenice iz hrvatskog standardnog jezika su sljedeće: za grincajg zeleni za juhu, za eingemachtet ujušak, za mašinu stroj, za šeflju za imača, za oficira vojnik, šteker utičnica i rezervoar spremnik. Pokušajte se i vi sami prisjetiti još nekih posuđenica iz hrvatskog jezika koje se često rabe u vašem okruženju i zapišite ih u svoju bilježnicu za domaću zadaću. O njima ćemo porazgovarati na sljedećem satu hrvatskog jezika. Do sljedećeg puta, šaljem vam lijep pozdrav!